Danas smo razgovarali o dosadašnjoj saradnji i realizaciji projekata koje imamo sa Republikom Turskom, kao i unapređenju istih za naredni period. Pored projekata izvoza mesa iz Bosne i Hercegovine, koje je trenutno u federaciji realizira Ministarstvo izbjegli raseljenih lica za područje povratnika, očekujemo da izvoz mesa iz cijele Bosne i Hercegovine, to jest kvota koja je već ranije bila, da se ta izvoz nastavi kako bi projekat bio u realizaciji širom Bosne i Hercegovine. Pored projekata izvoza mesa, projekti izvoza brašna, ulja, zatim bijelog sira i maline za koje smo danas tražili kvote, također će biti razmotrene od strane ministra i njegovih saradnika kako bi i za ove proizvode povećali izvoz iz naše zemlje. Pored izvoza, znači ovih artikala koje sam spomenuo, mi smo zajedno sa Upravom za šumarstvo iz Republike Turske trenutno u realizaciji projekta nabavke softvera za prikupljanje podataka o šumskim požarima širom Bosne i Hercegovine, koji će biti preveden na naš jezik. Također, do kraja ove godine usaglasili smo se danas da u Bosni i Hercegovini organiziramo poljoprivredni forum na koji ćemo pozvati poljoprivredne proizvođače i predstavnike prehrambene industrije iz Republike Turske, iz naše zemlje, jer oni najbolje mogu uspostaviti saradnju, a dva resorna ministarstva i vlade su tu da sa svoje strane učine sve da ta saradnja bude što kvalitetnija i efikasnija. Mogu vam reći da smo razgovarali o tome da mogu ovdje sa zadovoljstvom da vam kažem da će Republika Turska nastaviti uvoziti proizvode iz Bosne i Hercegovine, proizvedene u Bosni i Hercegovini, da će raditi na njihovom razvoju i u budućnosti, sve u cilju da građani Bosne i Hercegovine osjete to i da se to odrazi na njih i na njihov prosperitet. Moram i ovo da kažem, da su zajedno sa mnom danas došli iz Republike Turske i stručna delegacija koja će sutra sa ministarstvom na državnom nivou održati sastanak i razgovarati upravo o ovim temama. Imaću danas susrete sa relevantnim predstavnicima iz vijeća ministra, odnosno ministrom, imaću susret i sa predsjedavajućem vijeća ministara. Razgovarat ćemo o ovome i želio bih ovdje da na neki način i najavim našu namjeru i želju da do kraja ove godine održimo jedan poslovni forum u oblasti poljoprivrede i stočarstva, znači za kompanije, firme koje se bave time, želimo održati da se susretnu predstavnici jedne i druge zemlje.